Povodom 500. obljetnice početka reformacije vodit ćemo vas među crkve reformacijske baštine u Hrvatskoj u 21. stoljeću. Moj je vozač i savjetnik dr. Stanko Jambrek, teolog i povjesničar, stručnjak za reformaciju i crkve reformacijske baštine. Dobro došli, gospodine Jambrek. Hvala. Kako ste? Dobro. Ja sam spremna za ovo naše putovanje. Vi? I ja sam spreman. Započet ćemo putovanje u Zagrebu. Odlično. Onda krenimo. Krenimo. Reformacija u 16. stoljeću zahvatila je sve krajeve hrvatskih zemalja. Zbog jake protureformacije, mnoge zajednice vjernika u Hrvatsko-slavonskom kraljevstvu nisu se uspjele organizirati kao crkve. A one koje su bile organizirane uspjele su se održati tek nekoliko desetljeća u 17. stoljeću. Protestantske crkve u Hrvatskoj osnivaju se i obnavljaju tek u 19. i 20. stoljeću. Poslije poraza Turaka, novooslobođena područja Slavonije i Baranje nastanjuju doseljenici, većinom Mađari, Slovaci i Njemci. Među njima bili su i brojni protestanti, evangelici i reformirani. U isto vrijeme reformirani vjernici u Slavoniji i Baranji obnavljaju crkve utemeljene za vrijeme reformacije. Nalazimo se ispred Evangeličke crkvene općine u Zagrebu. Kada je 1859. godine dozvoljena sloboda vjeroispovijesti protestanata u Hrvatskoj i Slavoniji, uspostavljena je Evangelička crkvena općina u Zagrebu, a potom i nekoliko crkvenih općina u Slavoniji. U isto vrijeme reformirani vjernici u Slavoniji i Baranji obnavljaju crkve utemeljene za vrijeme reformacije. Prema evidenciji vjerskih zajednica iz 2016. godine u Hrvatskoj djeluje 15 evangeličkih crkvenih općina i 43 reformirane. Potkraj 19. i u 20. stoljeću razvijaju se u Hrvatskoj crkve reformacijske baštine. Ukorijenjene su u anabaptističkoj tradiciji reformacije, a oslanjaju se na evanđelska buđenja vjere od 17. do 21. stoljeća. Nastale su evangelizacijskim i misijskim djelovanjem svjetskih evanđelskih pokreta, kao što su baptistički, pentakosni, karizmatski i drugi. Poznate su i kao evanđelske crkve, a vjernici kao evanđelski kršćani. Crkve reformacijske baštine su samostalne crkve koje su od protestantizma prihvatile da su jedino pismo, milost i vjera temelji čovjekova odnosa s Bogom. Od anabaptističke reformacije baštinile su nauk o učeništvu, uvjerenje da čovjek mora prvo vjerovati Bogu, a onda se krstiti, poslušnost Kristovu poslanju, u navještanju evanđelja te žar za evangelizacijom. U Hrvatskoj djeluje oko 190 crkava reformacijske baštine. Te crkve većinom surađuju u protestantskom evanđeoskom vijeću. Razgovaramo s predsjednikom Protestantsko-evanđeoskog vijeća u Hrvatskoj, pastorom Đorđom Grljom iz Rijeke. Protestantsko evanđelsko vijeće je tijelo koje je nastalo neposredno pred rat, dakle pred više od 25 godina, kada su crkve evanđelske, crkve koje obično zovemo crkve reformacijske baštine, u svijetu su uobičajene evanđelske alijanse ili evanđelski savezi, pa je preko tog peva i Hrvatska zastupljena u europskom i svjetskom evanđelskom kršćanstvu. Protestantsko evanđelsko vijeće tvore crkve koje pripadaju Savezu baptističkih crkava, evanđelske pentekosne crkve, crkve Kristove crkve i crkve Božje. S jedne strane suradnja potrebna zbog toga što sve što se zajednički radi, puno se lakše radi, puno se efikasnije radi, a s druge strane time smo vjerni prije svega Isusovoj želji, Isusovom nalogu, Isusovoj molitvi, a to je da oni koji u njega vjeruju budu jedno. Tako da biti dio jedne takve alijanse, takvog jednog tijela kao što je Protestantsko evanđelsko vijeće je i radost i obveza, ali raduje posebno ta svijest da se posebice među mladim ljudima taj duh međusobne suradnje i funkcioniranja kao zaista jedne crkve tako dobro ukorijenio u mnogim sredinama.
Crkve reformacijske baštine u Hrvatskoj nastale su i razvijaju se u procesu navještanja evanđelja. Stoga iznad svega cijene Bibliju. Martin Luther i ostali reformatori naglašavali su proučavanje Biblije te su potakli prevođenje Biblije na narodne jezike. Gospodine Stanko, recite nam šta se događalo sa prijevodom Biblije na hrvatski jezik? Reformatori su u 16. stoljeću organizirali prvi prijevod Biblije na hrvatski jezik. Time su započeli hrvatsku tradiciju prevođenja Biblije. Zatim su se u 20. i 21. stoljeću na tu tradiciju nadovezali prevodioci iz crkava reformacijske baštine. Tako da danas uz katoličke prijevode imamo i 3 cjelovita prijevoda Biblije u crkvama reformacijske baštine i nekoliko novih zavjeta. O važnosti prijevoda Biblije na narodne jezike razgovaramo s doktorom Danijelom Berkovićem. Zašto su prijevodi Biblije uopće važni na narodne jezike? Pa iz jednostavnog razloga. Narodu, ljudima treba pružiti Bibliju, a Biblija kao sveto pismo jest riječ Božja. Prema tome, na taj način se ne potiče samo nacionalna narodna kultura, nego se narodu, jedne zemlje, jedne nacije, pruža Biblija kao riječ Božja. U vrijeme reformacije, dakle 16. stoljeće, mi zapravo, protestanti i reformacijska baština, ima vrlo dinamičan razvoj prevodilaštva, biblijskog prevodilaštva sa naših prostora, današnje Hrvatske, koja je bila povezana preko Slovenije sa Njemačkom, sa Urahom, takozvanim Uraškim biblijskim zavodom. I tako da je jedna dinamika ljudi, ne govori se tu samo o jednom ili 2 osobe, tu su bili cijeli timovi koji su zapravo radili na prevođenju Svetoga pisma. Tako da protestanti hrvatski imaju itekako tradiciju biblijskog prevodilaštva sve do danas, do 20. 21. stoljeća, gdje mi i dalje radimo na prevodima Svetoga pisma. Odnos kršćana u crkvama reformacijske baštine prema Bibliji možemo sažeti u nekoliko tvrdnji. Prvo, Bibliju treba dobro poznavati, stoga ju treba redovito čitati i proučavati kako bi znali što nam govori. Drugo, Bibliji kao riječi Božjoj treba vjerovati i u nju se pouzdati. Treće, biblijski nauk treba u svim životnim situacijama praktično primjenjivati. I četvrto, evanđelje Isusa Krista treba navještati svakom stvorenju. Gospodine Stanko, u kojim područjima života evanđelskih kršćana najviše vidimo utjecaj Biblije? Biblija je kao riječ Božja upućena čovjeku utjecala i utječe na brojna područja življenja evanđelskih kršćanima. Primjerice na evangelizaciju, na teološko obrazovanje, na odgoj djece, obiteljsko življenje, bračno življenje, bogoštovlje, glazbu, kulturu, komunikaciju i arhitekturu. Jedno od ključnih načela reformacije je samo vjera. Biblija ističe u Hebrejima 11.6 da je bez vjere nemoguće ugoditi Bogu. Također o vjeri govori poslanica Rimljanima, koja nas upućuje da vjera dolazi od slušanja evanđelja, koje se događa kroz propovijedanje. Isus je zapovjedio svojim učenicima u Bibliji: idite po svem svijetu, propovijedajte evanđelje svakome stvorenju. Tko uzvjeruje i krsti se, spasit će se, a tko ne uzvjeruje, osudit će se. Današnje evanđelsko kršćanstvo zahvaljuje brojnim propovjednicima evanđelja koji su 2000 vjerno i nepokolebljivo propovijedali evanđelje po kojem su današnji vjernici povjerovali Isusu Kristu. Nalazimo se u Osijeku ispred Evanđelske pentakosne crkve Radosne vijesti i Visokog evanđelskog teološkog učilišta.
Tu smo o važnosti vjere razgovarali s pastorom Damirom Špoljarićem, predsjednikom Evanđeosko-pentekostne crkve u Hrvatskoj. Zašto, dakle, evanđelski kršćani toliko snažno naglašavaju važnost vjere i evangelizacije? Vjera je, čitamo u Bibliji, jamstvo za ono čemu se nadamo, dokaz za one stvarnosti kojih mi ne vidimo. Vjera je doista stav srca. Ona mora biti osobno doživljena. I zbog toga mi se odazivamo onom pozivu o kojem čitamo u Evanđelju, da se trebamo obratiti, da se trebamo pokajati, da nastaje jedna metanoja i, dakle, naglašavamo to osobno doživljeno kršćanstvo. Ali tu nije kraj. Krećemo onda dalje. Nakon tog iskustva, a to je tek početak, valja ići dalje, hoditi sa Bogom, upoznavati ga, sva naša područja života usklađivati sa tim osobnim pouzdanjem i povjerenjem u Isusa Krista. I prema tome onda to ne može biti samo folklor, ne može biti samo vrijeme svetkovina, blagdana Kirvaja ili tradicije, nego je ono što starozavjetni jedan mali prorok kazuje, prorok Habakuk, pravednik će živjeti po vjeri. Na putu po Hrvatskoj posjetili smo razne evanđelske crkve, upoznali vjernike i postavili im par pitanja. Pitali smo neke od evanđeoskih vjernika što Biblija njima osobno znači. Za mene je Biblija još uvijek relevantna knjiga, iako je vrlo stara. Nastojim čitati svakodnevno Božju riječ, Bibliju, da bi mi Bog komunicirao kroz nju. I na taj način ja upoznavam istinu o Bogu. Ona je za mene horizontalna i vertikalna knjiga. Ona je za mene i povijesna knjiga, fantastična, kroz koju možeš spoznat kako su ljudi živjeli, razvoj čovečanstva, ali isto tako je to knjiga vertikalna s kojom dolaziš u odnos sa Bogom. Mogu pomoću Biblije promatrati svoj položaj u svakodnevici svojoj, prosuđivati svoja djela, prosuđivati svijet oko sebe, upoznavati Boga. Biblija mi je i mjerodavna i smjerodavna. Karlovac je u vrijeme reformacije bio središte za distribuciju Biblije i reformnih knjiga te utjecajno evangelizacijsko žarište. U Karlovcu djeluje nekoliko crkava reformacijske baštine, a ističu se Baptistička crkva i Evanđeoska pentekostna crkva Milost i istina. Naziv crkve Milost i istina dao nam je povod za razgovor s pastorom Oliverom Buljatom o ulozi Božje milosti u životu čovjeka. Milost je jedan pojam za kojeg mi ljudi mislimo da ga razumijemo, ali on nama nije lak odmah na prvu za razumjeti, zato što čovjek ima tendenciju da sam sebe pokušava iskupiti, otkupiti. Na taj način su nastale sve religije, pa i kršćanske religije u sebi imaju uvijek pokušaj da se čovjek nekim svojim snagama, ritualima, dobrim dijelima iskupi ili otkupi sebe, dovede sebe u dobar odnos s Bogom. Međutim, poruka Evanđelja je upravo suprotno. Ona otkriva da je čovjek nemoćan, potpuno nemoćan, poput utopljenika koji je izgubio svu snagu, njegova jedina nada je da ga neko spasi. Upravo je to poruka Evanđelja i moje mišljenje danas je da današnji čovjek teže nego iko prije razumije i prihvaća milost, jer u svijetu je isforsirana ideja o ljudskoj snazi, o ljudskoj sposobnosti, ljudskoj pameti, ljudskoj vještini i općenito nekom uspjehu. Iako krajnji čovjekov uspjeh je grob. Tamo završava svaki čovjek toliko u uspjehu. Bog spašava čovjeka isključivo milošću, bez čovjekovih dijela, na temelju dijela samo jednog čovjeka, Isusa Krista. Milost je Božji dodir čovjekove nutrine i kada Bog dotakne čovjeka u njegovo srce, taj čovjek zna da ga je dotakao živi Bog. Čovjek koji je primio milost je zaljubljen čovjek zaljubljen u Boga. Njega više niko ne može razuvjeriti, njemu Isus Krist postaje stvarniji od onoga što vidi, što dotiče, što pije, što jede, stvarniji od trodimenzionalnog svijeta. I onda on to zna. Milost. Doživio sam ju osobno u svom životu na način da
me oslobodila od nečega što moram i što sam mislio da moram, prema onome što sam sad shvatio da mi je već dano. Kad mi je dano pismo u ruke, kad mi je čovjek koji mi je dao rekao da je poštar i kaže otvori pismo i na tebi je da čitaš. I ja sam ga počeo čitati, tad sam shvatio da je to nešto što je već zagarantirano, što je dano. Jednostavno, Slavko, uzmi, idi, hodaj, živi to što ti je dano. U tom trenutku sam oslobodio se od svega onoga, ja nešto moram. Ja više ništa ne moram, Krist je sve napravio za mene. Kad sam zapala u tu duboku krizu, iz mene je jedno večer dok sam se onako molila i plakala i ridala, rekla sam, Bože, ja osjećam da si tu blizu. Ili mi se pokaži, ili me ubi. Ali ja ovako više dalje živjeti ne mogu. Dogodila mi se jedna teška situacija u životu, a Bog često dopušta takve situacije da bi mi pali na samo dno, ajmo reći, i gdje ne vidimo sami izlaz. I onda on takve situacije iskoristi da nam se obrati. I nakon 2 dana, Bog je tako milostiv kad ga zazovemo i on se meni pokazao i ukazao kroz Isusa Krista na danima evanđelja. Ja sam ostala u šoku. Od te sile ljubavi koju sam osjetila, od te iskrenosti koju nikad u životu nisam vidjela, od te otvorenosti, od tog mira, od te blaženosti. Ja vam to ne mogu objasniti. Jednostavno, izlila se sva neka sila ljubavi u moje srce. Biblija jasno ističe da slava pripada samo i jedino Bogu Ocu i njegovu Sinu, Isusu Kristu. Reformacija je snažno promicala načelo samo Bogu slava i time odbacila i slavljenje i štovanje ljudi, živih ili mrtvih. Evanđeoski kršćani u Hrvatskoj drže se biblijskog učenja da slava i slavljenje pripadaju samo Bogu. Stoga proslavljaju Boga služenjem u crkvi i društvu, sudjelovanjem u bogoslužju i obiteljskom pobožnošću. Posebice je značajno proslavljanje Boga pjesmom i glazbom. Kako bismo dobili uvid u glazbeno stvaralaštvo sa svrhom proslavljanja Boga, uputili smo se u Međimurje, u Mačkovec. O ulozi glazbe u evangelizaciji i proslavljanju Boga razgovaramo s pastorom Brankom Kovačevićem. Ono što sam ja kroz svoj život napisao nekoliko pjesama govore o toj potrebi čovjeka za puno većim smislom života nego što ga vidimo u našoj svakodnevnici. Naši dani vrlo često prolaze bez smisla ili u boli ili u patnjama, u strahu što će biti sutra. Psalam 96 kaže: navješćujte iz dana u dan spasenje njegovo. U mojim pjesmama i u mnogim kršćanskim pjesmama glazba je sredstvo komunikacije. Da objavljujemo Boga koji ljubi čovjeka, da govorimo o Isusu Kristu koji je spasitelj i danas. I kroz glazbu zapravo potičemo, izazivamo ljudske emocije i dajemo im odgovor, rješenje koje nije u glazbi, već u toj poruci radosne vijesti da Isus Krist je spasitelj svakome, da Isus Krist umro na križu Golgote i da svaki onaj koji dođe k njemu ima oproštenje grijeha, ima nadu za budućnost, ima vječni život, nadu za vječnost. Tako da glazba u evangelizaciji kroz cijelu povijest crkve je bila vrlo, vrlo velika i vrlo, vrlo važna. Pitali smo neke evanđeoske vjernike kako oni proslavljaju Boga. To je ono što ja jesam, svim što je u meni, sve ono što živim na van, kako se ponašam i odnosim s ljudima u crkvi, kako se ponašam među mojim kolegama, s mojom djecom, s mojom obitelji. Sve je to slavljenje Boga. To je u stvari životni stil. U svojoj lokalnoj crkvi ja sam jedna od voditeljica slavljenja, predvodim ljude u pjesmama štovanja Boga. To je nešto što volim raditi i smatram da sam ja jednostavno alat u Božjim rukama i ako Bog to želi koristiti, on to koristi. Dakle, dajem pjesmama koje su mi u stvari najbliže, tekstovima Bogu slavu, hvalu, pjevam mu da je on jedini u mom životu, da je on broj 1, izričem na taj način i osjećam u štovanju milost, osjećam ljubav, osjećam Božji zagrljaj.
slavljenje definitivno je svaki aspekt našeg života. Dakle, ko ima dar da sluša, ko ima dar da tješi, ko ima dar da nešto izrađuje, radi, znači to su prije svega, znači mi slavimo Boga svojom poslušnošću. Mijenjanje, svakodnevno mijenjanje, znači tesanje karaktera kroz davanje sebe. Biblijski nauk o učeništvu vrlo je cijenjen u crkvama reformacijske baštine. Isus je zapovjedio svojim učenicima da u njegovu autoritetu idu i učine učenicima sve narode, krsteći ih u ime Oca i Sina i Duha Svetoga, učeći ih držati sve što im je zapovjedio. Stoga je kršćanin prvenstveno učenik Isusa Krista, koji je pozvan i poslan činiti druge ljude učenicima. Učenik je nasljedovatelj Isusa Krista. Učeništvo se živi iz dana u dan. Svaki učenik osobno dolazi pred Boga i prinosi sebe Bogu u svim životnim situacijama, uključujući odnose s ljudima, služenje u crkvi i društvu, te radno mjesto i poslovanje. Učenik se ponaša kao i njegov učitelj, Isus Krist. U svakoj situaciji nastoji vršiti volju Božju. Otac kao učenik Isusa Krista okuplja obitelj oko Božje riječi. Predvodi obiteljsku molitvu te moli za svakog člana svoje obitelji. Roditelji poučavaju djecu u vršenju svega što je Isus zapovjedio. Pitali smo pastora Mladena Dominića, predstojnika Vijeća Kristovih crkava u Hrvatskoj, što praktično znači odgajati djecu po načelima Svetoga pisma. Djeca vide na koji način mi živimo i na koji način mi rješavamo naše probleme i onda to uspoređuju sa svojim školarcima s kojima idu u školu i onda znaju reći tata, mama, pa eto, ti ljudi ne rješavaju ili nemaju takvu zajedništvo ili takav odnos. Ja ne velim da smo mi savršeni, ali eto, ako probamo utkati te principe iz riječi Božje u naše živote, onda i djeca to prihvaćaju i onda djeca to isto tako žive. Znači imamo masu djece koja ne znaju što to znači oprosti i onda kad im riječ Božja kaže da će im biti oprošteni grijesi, da im Isus potpuno želi sve oprostiti, onda imaju ponekad problem. I evo, nedavno je kod nas bila jedna osoba koja je nakon 35 godina uspjela oprostiti svojoj majci koja je ostavila kad je imala 3 godine. Došla je do crkve, čula je za Božju ljubav, čula je što Bog nudi po Kristu, znači potpuno oproštenje i onda je, ja bih rekao, Duh Sveti govori njenom srcu i ona je uspjela oprostiti vlastitoj majci. Kako se učeništvo očituje u životu i služenju obitelji, pitali smo nadglednika Crkve Božje u Hrvatskoj, pastora Mateja Lazara Kovačevića. Mali osvrt kroz povijest, Ivan Zlatousti je rekao da molitva i poučavanje u samoj zajednici vjernika nisu dostatni. Upravo to što se događa u obitelji je dragocjeno i onda on prepoznaje obitelj kao malu crkvu. Biblija dakle daje temeljne smjernice Bogu za ugodan odgoj i poučavanje. Roditelji u praksi će prenijeti ono što sami imaju. I možemo reći da time kada to pravilno rade, onda su na blagoslov sebi i društvu u kome obitavaju. U crkvi se učeništvo očituje služenjem u različitim službama i darovima Duha Svetoga. Cilj prakticiranja učeništva u crkvi jest davanje slave Bogu, duhovna izgradnja pojedinaca i žive zajednice vjernika, te pomaganje vjernicima u svim životnim potrebama. O učeništvu u kontekstu crkve razgovaramo u Čakovcu s pastorom Damirom Srnecom. Biblijsko učeništvo u našoj crkvi djeluje na razne načine. Zbog toga što imamo djecu, starije osobe, zrele ljude i svima pristupamo na njihov način koji mogu razumjeti. Isus je rekao, idite cijelom svijetu i učinite sve narode, ne mojim vjernicima, nego mojim učenicima. Oni koji su učenici pozivaju druge ljude Kristu i to je nešto najljepše što se događa. I to je, koliko ja vidim do sad, jedini način za rast crkve. I tako je ova crkva nastala i raste. U društvu se učeništvo očituje u navještanju Evanđelja Isusa Krista, molitvi za različite ljudske potrebe,
humanitarnom djelovanju te promidžbi Svetoga pisma. Nalazimo se u Baptističkoj crkvi u Zagrebu. O milosti i humanitarnom djelovanju razgovaramo sa gospodinom Tomom Magdom, predsjednikom Saveza baptističkih crkava u Republici Hrvatskoj. Jedno od reformacijskih načela je sola gratia ili samo milost. Božja je milost nezasluženi dar, zapravo izraz Božje blagonaklonosti onima koji je ne zaslužuju. Upravo zato mi kao vjernici pokazujemo milosrđe drugima, bez obzira na kategorije, na kaste ili klase, bez privilegiranih, bez povlaštenih. Milost mora biti tu za one koji si ne mogu pomoći. Ne pitamo tko su ti ljudi ili što oni vjeruju. Ne filozofiramo o njihovim motivima, nego upravo ugledajući se na Krista pomažemo ljudima u potrebi. Nadamo se i molimo da ljubav i milost nađu put do čovjekova srca i donesu promjenu. Jer na koncu Biblija veli, dok smo mi bili grešnici, Krist je umro za nas. Jedna od crkava reformacijske baštine jeste i Evanđelska pentakosna crkva Stijena spasenja u Zagrebu. Sa brojnim suradnicima osmislila je i provodi projekt Biblija 365. Biblija 365 je alat koji čovjeku pomaže da u 15 minuta dnevno, da samo odvoji 15 minuta dnevno i pročita Bibliju u godinu dana. Ona uključuje različite planove čitanja. Ona uključuje video materijale koji vam pomažu da razumijete biblijske knjige što bolje. Crkve se okupljaju oko toga, ljudi razgovaraju, zajedno čitaju stvari, zajedno čitaju isti tekst. Želimo također pozvati ljude, s obzirom da krećemo sa čitanjem Novoga Zavjeta početkom 11. mjeseca, da se uključe i da samo u nekakvih 100-tinjak dana, 3 mjeseca pročitaju Novi Zavjet. I evo, jedan možda sad malo manji cilj ostvare, a mi ćemo im tome pomoći kroz ovaj Biblija 365 projekt. Biblija je živa Božja riječ koja, kada je vi čitate, ona se svaki puta, zato što Bog stoji iza nje, ona se stalno aktualizira na novo i vi možete doživjeti Boga kojega zapravo ne može niko obuhvatiti i ne možemo ga nigdje smjestiti na jedan novi način, dublji način, tako da vi rastete kao osoba, da vi kao crkva rastete, društvo može rasti u tome. To je naša misija, cilj naš zapravo da ovu knjigu koja je živa Božja riječ donesemo do što većeg broja ljudi kako bi promjena došla što u pojedince, što u crkve, što u društvu. Kršćani u Hrvatskoj distribuirali su posljednjih 50 godina više milijuna primjeraka Biblije i Novog Zavjeta, katoličke i evanđelske redakcije. Time su pokazali da je Biblija u Hrvatskoj najčitanija i najviše prevođena knjiga koja pripada zajedničkoj kulturi čovječanstva.